Hrvatski akademski vaterpolo klub Mladost osnovan je 1946. godine. Kroz svoju povijest, Žabci sa Save postali su jedan od sportskih simbola grada Zagreba, te ostvarivali mnogobrojne uspjehe kako na domaćem, tako i na međunarodnom planu. 18 puta osvajali su naslov prvaka države, a 7 puta bili su najbolja momčad Europe. Posljednji puta sada već davne 1996. godine. Posljednjih godina financije su predstavljale veliki problem klubu, a nova uprava na čelu sa predsjednikom i bivšim igračem Mladenom Miškulinom na dobrom je putu da riješi financijsku situaciju i stvori kvalitetne preduvjete za budućnost kluba. Kroz zadnjih 7-8 mjeseci, odnosno od 9-10 mjeseca prošle godine, sam ja član uprave Mladosti i upravo ono što sam rekao, svjedočio sam cijelo vrijeme tome što smo želili napraviti, a to je podvući jednu crtu, vidjeti gdje je Mladost sada i kad smo to vidjeli, napraviti jednu viziju šta i kako Mladost želi dalje. I mislim da ta odluka nije odluka ishitrena, da pače. Mislim da u sportu trebaju postojati ljudi koji su potekli u njemu i koji ga vole i koji ga žele biti. A nažalost, do sada je uvijek problem s financijama. Financije ipak moramo svi donositi, ne samo predsjednik kluba ili neko drugi. Znači, svi mi na neki način moramo sudjelovati u razvoju te Mladosti. Mladen Miškulin, bivši je igrač Mladosti, kluba sa kojim je ostvarivao mnoge uspjehe i za kojega vežu brojne uspomene, stoga ovo za njega nije samo obični posao. Mladost je sastavni dio mog života, to mogu reći. Evo, otkad znam za sebe, u toj Mladosti smo živjeli. Odlazili smo vikendima tamo, boravili smo cijele dane na starom bazenu na Savi, tako da Mladost je upravo jedan dio života, sastavni dio mog života od samog početka. I jako sam sretan, jako sam uzbuđen zbog ovog povratka u Mladost, povratka, uvjetno rečeno povratka. Znači, izbivao sam možda iz vaterpola svijeta neko duže vrijeme, dugo vremena sam se družio s našom rukometnom reprezentacijom, ali ipak vaterpolo je vaterpolo i veliku čast imam, ali veliku odgovornost povratka na ovo gdje sam sad. Osim konsolidacije kluba, u budućnosti će se poseban naglasak stavljati na rad sa djecom i to ne samo na sportskom planu. Mi želimo djecu. Znači, toj djeci želimo pružiti nešto drugo. Mi ne želimo da ta djeca dođu kod nas i da samo plivaju ili ne znam, rade neke druge stvari. Mi želimo da ta djeca imaju osim sportske edukacije, plivačke, vaterpolo edukacije, da imaju i drugu, životnu edukaciju, da imaju zdravu interakciju među svojim vršnjacima, da u krajnjoj liniji kroz sadržaje koje smo dogovorili i sa Kineziološkim fakultetom i sa svime, da i toj djeci i tim roditeljima pomognemo da na neki način žive današnji život. Vidimo klub kao nekakvo centralno mjesto za razvoj mladih sportaša, ali i za razvoj mladih budućih akademskih građana. Dakle, naša ideja je uz promicanje vrhunskog sporta dodatno i promicati naobrazbu, odnosno edukaciju naših sportskih članova. Dakle, omogućiti im nekakva dodatna znanja i vještine kroz različite predavanja, programe itd. A u tom smjeru ide i naša nova aplikacija. Dakle, Mladost postaje prvi sportski klub koji će imati aplikaciju preko koje će roditelji imati detaljan uvid u razvoj svoje djece, moći će upravljati kalendarom treninga, komunicirati sa trenerima, sa upravom kluba itd. Dakle, težimo da izgradimo zajednicu od našeg kluba, a da klub postane nekako centralno mjesto i to je nekakvi centralni brend za razvoj mladih. Osim naglaska na mlade, u Mladosti se nadaju da će u predstojećoj sezoni biti konkurentni u borbi za trofeje, prvenstveno u domaćim natjecanjima. U natjecateljskom smislu, sa prvom momčadi koja je prezentirana ovdje, želimo, dakle, ostvariti minimalno one stvari koje smo uspjeli ostvariti prošle godine. Dakle, to je konkurent u prvenstvu Hrvatske i u Kupu Hrvatske, te želimo polučiti nekakvi uspjeh u europskom natjecanju, odnosno ako ne u Ligi prvaka, onda u LEN Eurokupu. Što se tiče same momčadi, prema riječima trenera Žabaca Zorana Bajića, ovo je jedna nova Mladost sa mnogo promjena u igračkom kadru, tako da će trebati vremena da se ona uigra. Na moju veliku žalost, napustila su nas ta 4 mlada igrača. To je po meni bio ozbiljan potencijal i ozbiljan gubitak i za klub i za sve ovo oko nas, ali na neki način smo odradili
tu kampanju vezano za dolazak novih igrača. Vidjet ćemo da li će to biti u svakom slučaju pojačanje, ja se nadam da hoće. I takvi kakvi smo, ja se nadam da ćemo biti okvirno slični ili možda čak nešto i bolji u odnosu na prošlu sezonu. Sad koliko će to biti dobro, da li će to biti dovoljno dobro za jednog Juga i jedan Jadran, ne mogu o tome govoriti momentalno, jer u ovom vremenskom periodu smo imali samo dva tjedna nakon završetka europskog prvenstva da provedemo zajedno. Tu čak se ne može govoriti ni o kakvom uigravanju, nego upoznavanju. I praktički prvu ozbiljnu probu ćemo imati u Herceg-Novom idući tjedan od 29. septembra do 2. listopada. Mladost u novu sezonu ulazi sa nekim novim igračima koji bi trebali biti pojačanja za klub, a među njima se nalaze i neki reprezentativci drugih država. Pa vratio nam se na njegovu zamolbu iz Gruzije povratnik Marko Jelač, on će biti ujedno i naš kapetan, najiskusniji sigurno igrač u tom segmentu. Došlo su nam dva pojačanja iz Gruzije, dva mlada igrača, po meni vrlo dobra, ozbiljna igrača sa kvalitetom i potencijalom. Mladi igrači na poziciji centra i beka, Vato Dadvani i Sandro Adešvili, koji su između ostalog pokazali određenu kvalitetu na netom završenom europskom prvenstvu u redovima Gruzije, koja je napravila povijesni rezultat i ušla među osam u Europi. Došao nam je odličan iskusni igrač Marko Eles. Maro je gluhajić. Došao nam je vratar Neugen Sunera iz Splita. Tako da okvirno to su igrači na koje računamo u sljedećoj sezoni. Sezona će biti duga i naporna, a u malom vremenskom razdoblju pred mladostašima je veliki broj utakmica. Počinjemo sa kvalifikacijama za Ligu prvaka. Cilj nam je da i prođemo taj prvi krug. Nakon toga, paralelno s tim, već starta prvenstvo Hrvatske. Između ostalog, počinje i krajem 10. mjeseca kup. Čeka nas, ako se ne varam, nekih 25 utakmica do nove godine. Što je nevjerovatno, znači opet ono što smo pričali i vezano za prošlu godinu, jedna vrsta NBA ritma, možda čak i jače za sam početak. Ova momčad mladosti spoje mladosti i iskustva, a od žabaca se uvijek očekuje borba za trofeje. Najveća konkurencija sljedeće sezone trebali bi biti tradicionalno Dubrovački Jug te Splitski Jadran. Mislim da ćemo u svakom slučaju probati napasti i Juga i Jadran, to smo već učinili prošle godine sa rosterom koji je bio puno tanji, pod navodnicima, da niko ne shvati krivo, ali da ćemo i napasti i gledati da i štipnemo s vremena na vrijeme, to vam u svakom slučaju mogu obećati. Vjerujemo da nas očekuje jedna uzbudljiva, kvalitetna, neizvjesna sezona, a utakmice kako muške tako i ženske vaterpolo lige moći će se pratiti u izravnim prijenosima u programu Sportske televizije.